Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Zagreb je spreman za održavanje još jednog svjetskog skijaškog kupa, Snježnu kraljicu. Nalazimo se na glavnom zagrebačkom trgu gdje su upravo izvučeni startni brojevi za žensku slalomsku utrku koja će se održati sutra na Sljemenu. Start prve utrke bit će u 13 sati, a druge u 16 sati i 15 minuta. Muška slalomska utrka održat će se u četvrtak 5. siječnja. No to nije sve. Velika slalomska utrka ukupnih pobjednika svjetskog skijaškog kupa održat će se 4. siječnja kada će skijaškom stazom od katedrale do Manduševca će se spustiti Ivica i Janica Kostelić, što je jedinstveni takav događaj u svijetu. A snijeg će ostati građanima na korištenje do kraja mjeseca. Ima i događanja za najmlađe u sklopu kampanje Svjetskog skijaškog kupa. Biće organizirana i škola skijanja za djecu od 5. do 15. u Bakačevoj ulici i to će biti jedinstven primjer u svijetu gdje će djeca 10 dana u gradu učiti skijati. Posebna pogodnost ovogodišnje Snježne kraljice je dvostruko jeftinija cijena karata. Za žensku utrku iznosit će 30 kuna, za mušku 50, a bit će organiziran i besplatan prijevoz autobusima na Sljeme. Poštovani gledatelji, bilo je to sve sa glavnog zagrebačkog trga. Dođite sutra na Sljeme u 13 sati i podržite naše skijašice. Srdačan pozdrav i ostanite uz program Mreža TV.